Dakle, želim se na kraju zahvaliti predsjedniku Republike, Zoranu Milanoviću, što je jučer u svojoj izjavi ponovno, dakle, rekao koliko ovaj referendum važan i na koncu na takav način poslao jasnu poruku u hrvatskom društvu. Želim se zahvaliti kolegama iz Domovinskog pokreta na čelu sa predsjednikom Ivanom Penavom i sa svim ovdje kolegama iz Domovinskog pokreta. Želim se zahvaliti kolegama suverenistima koji su isto podržali referendum. Želim se zahvaliti stranci Fokus koja je podržala referendum. Želim se zahvaliti saborskim drugim zastupnicima Karolini Vidović Krišto, kolegi Hasanbegoviću i svim ostalima koji podržavaju, dakle, ovu priču referenduma. I još jednom pozivam sve hrvatske građane, dakle, neovisno o svjetonazoru, neovisno o pogledima, dakle, neovisno jesu li cijepljeni ili nisu, na koncu na stotine građana koji su cijepljeni svaki dan nam prilaze na štand i potpisuju, jer su ljudi svjesni da je ovo bitka, dakle, za temeljna građanska prava i za njihovu slobodu. Hvala svim vama kolegama, hvala svim vama novinarima, dakle, medijima koji pratite i koji donosite, dakle, evo, ove informacije hrvatskoj javnosti. Evo, možda, može još jedno pitanje za kraj.